Dobrodošli u kanal Kornelija priče. Slijedi priča rođenje Isusa Krista, spasitelja svih ljudi svijeta. Kršćansko vjerovanje je da je gospodin Isus Krist rođen i postao čovjekom da bude spasitelj svih ljudi svijeta te da otkupi ljude od njihovih grijeha, njihove muke, trpljenja i boli, iskazujući im svoju veliku ljubav i milosrđe. Isus se žrtvovao kao bezgrešni jaganjac za otkupljenje ljudi od njihovih grijeha. Isus je rođen 25. prosinca u Betlehemu u Palestini za vrijeme vladavine rimskog cara Augusta i judejskog kralja Heroda u štalici na slamici. Anđeo Gabriel navijestio je djevici Mariji, Josipovoj zaručnici, da je upravo ona izabrana da bude majkom Isusa, sina Božjega. Ona se je tomu bezuvjetno pokorila, pa je začela Isusa po Duhu Svetom. Zaručnici Josip i djevica Marija uputili su se na zapovjed cara Augusta iz svojega grada Nazareta na popis stanovništva u Betlehem. U Betlehemu oni nisu dobili konačište i djevica Marija porodila je Isusa Krista, te je ona svoje čedo umotala, podojila i položila ga u jaslice u štalici, gdje je Isus Krist bio okružen domaćim životinjama. Tri mudraca, tri sveta kralja sa istoka, Baltazar, Melkior i Gašpar, prateći betlehemsku zvijezdu repaticu, došla su se pokloniti novorođenom malom Isusu Kristu, pa su ga u štalici lijepo darivali, smirnom kao dijete čovjeka, zlatom kao kralja i tamjanom kao boga. Štalica je božanskim miomirisom, tamjanom, pročišćena i produhovljena, te obasjana zlatom i ugrijana toplim dahom domaćih životinja. A novorođeni mali Isus Krist ojačan je plemenitom masti smirnom. Mali Bog Isus Krist, zaštićen od velikog Boga, svojega oca i anđelima, slatko je usnuo. Iz Betlehema Josip i Marija sa Isusom su zbog odluke kralja Heroda da se pogube sva djeca iz Betlehema i okolice do 2 godine života, da mu Isus Krist ne bi ugrozio prijestolje, pobjegli su u Egipat, gdje su ostali živjeti za života kralja Heroda. Potom su se Josip i Marija sa Isusom vratili u Izrael, u Nazaret, u Galileju, gdje je Isus Krist, Nazarećanin, odrastao u židovskoj obitelji. Do sljedećeg susreta. Bog.